Trsat je istočni, elitni dio grada Rijeke, koji u sebi krije brojne vrijedne spomenike. Trsat je zbog svoje strateške pozicije odigrao ključnu ulogu u burnoj povijesti grada Rijeke. Korijen imena Trsat se prvi put spominje u doba drevnih Liburna. Nakon Liburna su na Trsatu svoje korijene pustili Rimljani, koji su uz gradinu podigli svoje naselje, antičku Trsatiku. Rimska stražarnica i naselje Trsatika su razoreni u vrijeme velike seobe naroda. Obnova naselja je započela tek u 13. stoljeću i od tada naselje nosi ime Rijeka Svetoga Vida, dok gradini ostaje njeno staro ime Trsat. Od tada pa sve do današnjih dana na izgled i namjenu gradine su utjecali Frankopani, Habsburgovci, bakarski kapetani te na kraju grof Laval Nugent. Danas je prostor iskorišten kao kulturno-umjetničko središte Rijeke, dok se sportske manifestacije te koncerti popularnih glazbenika najčešće održavaju u Trsatskoj dvorani mladosti. Riječani posebno vole kafiće i restorane s prostranim terasama, gdje i za vrijeme blagih zimskih dana mogu sjediti u dobrom društvu te uživati u suncu. Na Trsatu se nalazi Hrvatska čitaonica. Razlog izgradnje čitaonice na Trsatu, a ne u Rijeci, je poprilično kompleksna povijest grada. Naime, 1897. godine, kada je čitaonica izgrađena, današnji teritorij grada Rijeke je bio podijeljen na hrvatski dio kojeg su činili Trsat i Sušak, te Rijeku koja je bila pod mađarskom vlašću. U Rijeci je gradnja hrvatske čitaonice bila nemoguća, tako da je ona izgrađena na vrhu Trsata. Do poznate Trsatske gradine vodi lijepo uređen park u kojem su izloženi kameni spomenici koji svjedoče o bogatoj povijesti ovog područja. S Trsatske gradine se pruža najpoznatiji pogled na Rijeku. Čak i oni koji nisu veliki poznavatelji povijesti, umjetnosti ili arhitekture, s ovog vidikovca lako će uočiti kako se Rijeka širila, prateći različite graditeljske stilove kroz stoljeća. Fotografiranje uz Trsatskog zmaja, jednog od simbola grada Rijeke, nezaobilazan je dio svakog obilaska Trsata. Unutar Trsatske gradine nalazi se i nekoliko galerijskih prostora. Posebno je zanimljiv onaj u srcu same gradine nazvan Mir junaka, koji svojim imenom podsjeća na mnoge plemenitaše koji su ulagali u razvoj Trsata, ali i junački izgubili svoje živote boreći se za svoju domovinu. Mlađi i alternativni umjetnici nadaju se kako će svoje radove moći izložiti u galeriji smještenoj na vrhu jednog od obrambenih tornjeva Trsatske gradine. A kako bi doživljaj bio potpun, tu je i jedinstveni kafe bar. Ukoliko netko još uvijek ne vjeruje u snažnu povezanost rijeke i bure, neka se popne na vrh Trsatske kule, gdje iza najvećih ljetnih vrućina može osjetiti barem svježi povjetarac. Impresivan pogled na kanjon Riječine i bogatu grobničku makiju još je jedan od razloga da istražite skrivene kutke Trsatske gradine.
U centru Trsata, na Frankopanskom trgu, nalazi se crkva Gospe Trsatske. Uz tu crkvu se veže predaja prema kojoj je dom Majke Božije 1291. godine prenesen iz Nazareta na Trsat, a zatim u Loreto. Zbog gubitka Svete kuće, neutješnim je Riječanima Papa Urban V poslao čudotvornu sliku Majke Božje. Na mjestu Svete kuće knezovi Frankopani su podigli crkvu Majke Božje. Crkva je dobila današnji izgled 1641. godine, kada je preuređenje omogućio knez Nikola V Frankopan. Trsat se danas smatra najstarijim marijanskim svetištem u Hrvatskoj. Svetište je dodatni značaj dobilo 2003. godine, kada ga je posjetio Papa Ivan Pavao II. Kako bi obilježili taj značajni posjet i dodatno se približili mnogobrojnim hodočasnicima, u svetište Majke Božje Trsatske podignuta je aula Ivana Pavla II. Tijekom godine prostor služi kao galerija, a za vrijeme većih blagdana kao ispovjedaonica. Također, ispred same crkve Gospe Trsatske postavljen je i spomenik Ivanu Pavlu II, nazvan Trsatski hodočasnik. Riječani jako vole ovaj spomenik jer je autor uspio zadržati papin blagi izraz lica, pa ga mnogi vjernici rado ukrašavaju cvijećem. U samu crkvu nalazi se i poznati Franjevački samostan, čiji redovnici rado organiziraju i sudjeluju u humanitarnim akcijama i radu s mladima. Oni također održavaju i veliku kapelu zavjetnih darova, gdje posjetitelji mogu vidjeti mnoga umjetnička djela poklonjena Gospi Trsatskoj za spas najmilijih. Kako je Rijeka oduvijek bila pomorski grad, a najviše molitava usmjereno prema pomorcima, Gospa Trsatska je ubrzo dobila naziv i kraljica mora. Franjevački samostan čuva i mnogo vredniju zbirku misne odjeće i obrednih predmeta, izrađenih i ukrašenih zlatom i dragim kamenjem. Također, ondje se čuva i originalna slika Gospe Trsatske iz 13. stoljeća. Zbirka je dostupna javnosti, no zbog neprocjenjive povijesne važnosti svoj dolazak ćete morati unaprijed dogovoriti. Trsat se smatra još i zelenom oazom grada, tako da za lijepog vremena privlači mnoge ljubitelje prirode i zdravog života. Volite li prirodu, onda svakako posjetite bogati Trsatski park, koji je osnovan davne 1926. godine. U parku se nalazi spomen na žrtve antifašističke borbe, koja je i u ovim krajevima odnijela mnoge žrtve. Kada završite šetnju Trsatom, u grad se možete vratiti autobusom, ali i pješice, tako što ćete se zaputiti prema Trsatskim stubama. Stube 1531. godine dao izgraditi kapetan Petar Kružić, u znak zavjeta Gospi Trsatskoj. Usput se možete odmoriti na još jednom od brojnih trsatskih vidikovaca, obilježenim spomenikom podignutim u čast svim riječkim majkama, sestrama i suprugama, koje su pune vjere strpljivo čekale svoje pomorce da se živi vrate kući.